Veliki pozdrav svima iz Zagreba, evo jedan kratki update, vratio sam se sa putovanja, trenutno sam u Zagrebu pa ćemo vjerojatno sutra za zadar natrag u studio, međutim dosta toga se događa u kripto svijetu, ima puno novosti, ima puno vijesti, kažem ajmo napraviti jedan lagani update, ajmo vidjeti što to ima novoga u kripto svijetu, tako od srca pozivam vas da ostanete do kraja. I ako netko od vas ima volje slučajno ispod ovog videa staviti jedan jedini like, puno će mi značiti. Prva tema će biti ministarstvo trgovine u Indoneziji je donijelo jednu važnu odluku. Ja sam već spominjao vijesti koje ćemo možda dočekati do kraja ove godine iz Indonezije, zemlja koja ima 273 milijuna stanovnika, ne znam da li ste znali ovaj podatak. I njihov plan je bio do kraja ove godine lansirati vlastitu kriptomjenjašnicu. I to je bila onako jedna lijepa vijest u najavi, međutim, Ministarstvo trgovine u Indoneziji je odlučilo ubrzati stvar i rekli su da pod hitno ova stvar mora biti gotova do šestog mjeseca. Znači, jako dobra stavka, jako dobra stvar i jako dobra vijest za Bitcoin, za kriptovalute, za kriptoteme, općenito koliko god mi mislili, Indonezija neka tamo mala zemlja, i tako dalje, 273 milijuna stanovnika je zaista velika, velika vijest. A još jedna vijest bi mogla postati mega velika. Pazi mene, mega velika, kakva je to riječ uopće? Ekstra velika, turbo velika. I tako dalje, Jack Dorsey, čovjek koji je stvorio Twitter, čovjek koji je izašao iz Twittera, čovjek koji je otišao iz Twittera, Elon Musk je kupio Twitter, cijelu tu priču sada znamo. Međutim, Jack Dorsey je izjavio da u trenutku njegovog odlaska sa Twittera da je na Twitteru sve bilo spremno, da su sve napravili cijeli projekt, da je bilo gotovo, da je trebalo samo stisnuti gumbić i da cijela priča krene, da uh, preko Bitcoin Lighting mreže da omoguće uh, davanje manče, tipsa, tringeta ili kako god vi želite, da se tipaju autori Twittera. I to je stalo. Kad je on otišao, od ča, Elon Musk to još nije implementirao. I sad se kripto zajednica pita kada Elon Musk misli reći Idemo od danas, idemo od sutra, stvar je gotova, stvar je spremna, stvar je napravljena, apsolutno cijeli projekt je gotov, treba samo reći krećemo. Kad se to dogodi, nevjerojatna stvar bi se mogla događati, naravno ako se dogodi nije nikako hajpanje bitcoina i hajpanje cijele te priče. Međutim, činjenica je da je projekt gotov i da iz ko zna kojih razloga Elon Musk nije još odlučio da je to taj trenutak kad sve kreće. Možda i on čeka da krene neki hype oko, oko, Bitcoina, oko svega, pa da tada bude onako jedna još veća noga u guzici što se kaže, cijeloj toj priči. Iako kad bi on to sad napravio, možda se Elon boji da bi Bitcoin eksplodirao opet u nebo, pa da bi njega optužili da ga on opet dignuo u nebo, pa poslije neg neka, negativna vijest kad spusti cijenu da kažu da on manipulirao sa tržište. Možda čeka da tržište samo od sebe krene, da se neke druge stvari krenu događati, pa da onda na tom valu i oni cijelu, cijelu tu priču ovaj, lansiraju. Međutim, svakako pozitivne, pozitivne, vijesti, je, pozitivne vijesti je znati, a, pozitivna vijesti je znati da je to sve spremno, a mi idemo do Shiba Inu, Znam, znam, znam šitara. Međutim, mnogi od vas vole šitare, na šitarama se zarađuju lijepi novci, ili tako? 182 milijarde komada šibe je netko prebacio na crypto.com i Gemini sa svog voleta. Ovo je potencijalno opasna vijest, pa ćemo vidjeti što će biti i oko ovoga. By the way, spremam jednu kripto istragu, to je isto jedna od vijesti. Međutim, ako vi imate neki projekt koji mislite da bi ja trebao obraditi, posvetiti mu dan, dva, 15, 20 sati, ući mu u dušu i snimiti video o tom projektu, u komentarima mi napišite rečenicu dvije koji je to projekt zašto mislite da ima potencijal itd. By the way, nemojte neke preko 30-40 miliona market cap, samo projekte ispod idemo dalje ras al kaiman nije ni meni bilo poznato da je to jedan od sedam emirata mi znamo za ujedinjene arapske emirate znamo za dubai znamo da je dubai jedan od emirata međutim ras al kaiman donijeli su odluku da uvode tax free zonu za sve kripto kompanije. ovo je velika vijest ovo je po meni brutalna vijest znači nećeš ti u americi nećeš ti u nekoj drugoj zemlji nema veze gazite vi slobodno i kripto i kompanije mi ovdje otvaramo širom vrata, tax free zona, dođite poslovati iz naše zemlje. Tako da ovo je za kripto super vijest. Kao što je i super vijest tada sve više učilišta u svijetu uvodi programe edukacije o kriptovalutama i blockchain tehnologiji. To je isto jako dobra vijest. A sad idemo malo i do coinbase do binance do svega ovoga što se sada događa opet oko binance -a. Reuters, naravno Reuters je opet pumpao priču, pa se uključili drugi i tako dalje. Forbes magazin, Forbes magazin znači njih ima na meti. To je nevjerojatno. A baš Binance je prošle godine rekao da planiraju uložiti 200 milijuna dolara u kupovinu dionica Forbesa, međutim Forbes ih gazi na najjače. 1 milijarda i 800 milijuna dolara ih sad optužuju da su novca od svojih korisnika prebacivali u neki hedge fond i tako dalje. Međutim, uopće više ne reagiram na ovakve stvari priča na priču. Uh, jednostavno, evo, evo jedan dobar primjer, pa vi shvatite kako želite. Evo, ma neka Binance padne i sutra, nema veze, neka padnu. Ako je suđeno da padnu. Međutim, kripto svijet se ne može zaustaviti. Evo Google, Google koji je vladao godinama, Google je sad zabrinut da će ih Microsoft Bing prešišati zbog implementacije ove umjetne inteligencije i mnogi sada kažu ovo što je bila situacija Google tu i svi drugi za mrvice se bore tu da bi se sad moglo dogoditi u sljedeći par godina da, da Bing ne da se izjednači s Googlom nego da ih možda i prešiša koji je potencijal. Tako je ovo, Binance je respekt jedni su od najvećih, međutim vas to ne brine koja će menjašnica propast, koja neće ako svoje kriptovalute držite na novčaniku, Bože moj, što god da se dogodi, dogodilo se, moralo se dogoditi kripto svijet i da dalje. Međutim, Coinbase je sad odlučio nam na valu tih negativnih vijesti zadati još jedan udarac binance tako da su oni odlučili BUSD suspendirati sa, sa, svoje mjenjačnice, tako da sad se o tome puno priča, svašta će biti, njiho, neko njihovo objašnjenje koje su oni dali, je da je njihov tim kao pročešljao, uh, pročešljao cijelu ovu priču, cijelovaj ovaj projekt i da su procijenili da tu postoji dosta stvari koje su sumnjive, koje su nelegalne, koje su ilegalne, koje su, nemam pojma što, i znači samo su počeli stavljati ono sol, sol na ranu, Binance u cijelu ovu situaciju i tako dalje. Međutim, CZ je opet objavio tweet i opet se mora pravdati iz početka i opet kaže iz početka, iz početka, iz početka, više ne znam koliko puta treba objašnjavati da ovo što radi Forbes, da ovo što radi Reuters, da ovo što radi New York Times i mnogi jednostavno više nema smisla, toliko godina ih gaze, toliko godina masovno puštaju priču da, da više jednostavno nema smisla. Međutim, nekako ja opet, već sam to ponovio puno puta, to sve treba gledati s oprezom. Nikad vi ne znate, jedna jedina negativna vijest može uništiti cijeli projekt. Ako bude istinita vijest, to su veliki igrači, to su veliki ratovi, to su igre, to, to, je ono što mi ne možemo ni pomisliti što se tu sve događa. Tu su u pitanju stotine milijardi i tako dalje. I onda uvijek je preporuka. Sklonite vi svoje na volet, a oni između sebe neka se bore. I onda je opet čudna ta situacija. Kevin O'Leary po američkim medijima iskače iz paštete. Mi s jedne strane imamo Cizija, Chong Peng Zhao koji je zaista kit u ovoj priči, koji je mega igrač, a s druge strane imamo Kevina O'Leary koji je glumac, koji je investitor, koji je glumac na TV-u, koji, koji igra svoju ulogu, igra svoju rolu u tom show. Jednostavno, on je relevantan, njega gure u prvi plan da bi ljudima objašnjavao zašto Binance ne valja, zašto će Binance propasti i tako dalje, nikomu više ne postavlja pitanja koliko desetaka miliona dolara je dobio od FTX-a. FTX priča se gura pod tapet i tako dalje truda se nekako izjednačiti Binance i FTX, da da mi je to jednostavno previše sumnjivo i najbolje za sa strane i pratiti što se događa, a ne biti dio toga. Preko 80% anketiranih Amerikanaca smatra da financijski sistem nije fair postavljen. Ok, poštujem, nije fair postavljen. Međutim, ja si nekako postavljam pitanje da je to preolako svačena rečenica. Super, njih 80% misli da financijski sistem nije fair postavljen. Međutim, ja se pitam što tih 80% ljudi poduzimaju po pitanju toga? Samo se žale? Jer mi ne primjećujemo veliki porast gladi za edukacijom, gladi za učenjem, gladi za Uh, ono, večernje škole, neprospavani sati po noći i tako dalje. Ljudi odrade svoj posao 8-9 sati u nekoj firmi i misle da se država treba pobrinuti za njih, sustav da se treba pobrinuti za njih, svi drugi da trebaju misliti o njima i tako dalje. Zaboravljuju na, na činjenicu da bi se sami trebali pobrinuti za sebe da bi sami trebali vidjeti koji su nedostaci, popraviti vlastite nedostatke, vidjeti kud svijet ide danas, sutra i preko sutra, mijenjati svoja zanimanja, educirati se, ići u tom pravcu i onda ih neće više biti briga da li je sustav fer ili nije fer. jer sustav se ne može mijenjati, ali svoju poziciju u tom sustavu se vrlo lako može promijeniti sa određenim brojem neprospavanih noći, tako da cijelu anketu uopće neću uzeti za ozbiljnu, a podatak koji sam vam rekao Vazir X mjenjašnica, to je jedna od najvećih mjenjačnica u, u Indiji da su ugasili uh, trgovinu sa NFT-evima, to sam rekao prije par dana međutim sad imamo podatak u mjesec dana koliko je ukupan volumen trgovine sa NFT-evima bio na njihovoj mjenjačnici pazite ovo nije neka mala mjenjačnica tu iz neke zemlje trećeg svijeta, ovo je jedna od najvećih mjenjačnica u, u, tamo u Aziji, 112 dolara. 112 dolara ukupan trading volume. Nevjerojatno. Što vi mislite o ome, napišite mi dolje u komentar. Nemojte zaboraviti napisati koji to projekt trebam istražiti, zašto mislite da baš taj projekt treba provući kroz kripto istragu. Ako još niste, dajte jedan like u ovom videu i mi se vidimo uskoro već u idućem. Pozdrav!